Britanci su suočeni s velikim problemom. Milijuni koriste popularan lijek za mršavljenje, čija je isporuka u toj zemlji privremeno obustavljena, a uskoro će lijek poskupjeti za čak 170%. Hit je u Hrvatskoj, hoće li cijena kod nas ostati ista ili će se ga moći priuštiti samo rijetki? Maja Oštrflis. Ovo je riz prije i poslije korištenja Mounjaro uz pomoć kojeg je skinuo gotovo 50 kg. Neko vrijeme ga neće koristiti, proizvođač lijeka privremeno je zaustavio isporuke za Veliku Britaniju. I fear, just from that week missing it, I think it's like jumping off a cliff and you're back to square one. Well, what do you think will happen? I'd put all the weight back on. No doubt in your mind. No doubt in my mind. Prvo stopiranje isporuka, a onda i poskupljenje od čak 170%. Od 1. rujna Britanci će popularni lijek za mršavljenje, ali liječenje šećerne bolesti umjesto 122 funte plaćati 330 funti i to za najvišu dozu. Mounjaro je od početka distribucije imao značajno nižu cijenu u Velikoj Britaniji, zato i jest tako drastično poskupio, potvrdio nam je proizvođač lijeka. Lijekovi za mršavljenje traženi su i u Hrvatskoj, a cijena aktualnog Mounjara neće se mijenjati. Cijena od mjesečne terapije je od 250 na više eura, ovisno o dozi. Tako da lijek poprilično košta, ali moramo znati da je to najpotentniji lijek za liječenje debljine u svijetu i u Hrvatskoj. Vjerujem da se na razini svih zemalja u Europi, pa tako i u UK-u, konstantno provodi proces internacionalnog referenciranja cijena i da je upravo to dovelo tamo do povećanja cijena. Može se dobiti isključivo na recept, postupno liječnik povećava dozu lijeka koji nije na listi HZZO-a, no možda se i to promijeni. Važno je reći da se proizvođač već dosta mjeseci trudi uvrstiti taj lijek na HZZO listu lijekova i najnovija sjednica je zakazana za 2.9.2025. i stvarno se nadamo da će tada biti donesena odluka da konačno barem neke kategorije pacijenata s tip 2 dijabetesom ostvare pravo na ovaj lijek. Mali broj ljudi ga koristi samo za liječenje šećerne bolesti, veći broj ljudi ga koristi za liječenje debljine, zbog toga što niti jedan lijek u Republici Hrvatskoj, kada govorimo o liječenju debljine, nije sufinanciran od strane HZZO-a. Skup je djelotvoran, ali i s prolaznim nuspojavama poput mučnina. Pacijenti imaju manjak apetita, jednako je učinkovit i za mršavljenje, ali i za šećernu bolest, odnosno dijabetes tip 2, tvrde liječnici. Hoće li biti sufinanciran od strane HZZO-a, znaće se idući tjedan. Interes je po ovom ljetnom periodu bio dosta velik. Evo, mi uistinu svakih dan, dva imamo upit za Mounjaro. Jer mnogi žele manjak kilograma bez obzira na cijenu.